božićna pjesmica. Božić, najljepše doba godine. Svi jure u kupovinu. Kupuju darove u posljednji trenutak ili se žele uvjeriti da imaju sve slastice za božićnu gozbu. A djeca nestrpljivo iščekuju dolazak djeda Božićnjaka i njegovih sobova. Kakve li će im samo darove dobri djedica ove godine donijeti? Čak i mali Tim s jednom bolesnom nogom uživa u božićnom ugođaju. Unatoč tome, njegova majka, draga gospođa Cratchit, tužna pogleda gleda djecu koja plešu, svjesna da im se mali Tim ne može pridružiti. Mama, mislim da će ovo biti najljepši Božić od svih ikada. Znaš, mislim da si u pravu, mali Time. Samo se nadam da tvoj otac neće večeras predugo raditi kod tog zlog čovjeka. A gospodin Scrooge nije valjda baš tako zao. Pa večeras je badnje veče. Sigurno i on želi poći doma i slaviti. Mislim da stari Ebenezer Scrooge ni ne zna što je Božić. Ali nažalost, njegova majka je bila u pravu. Stari Ebenezer Scrooge je toliko zauzet poslom i zgrtanjem novca da ne stigne razmišljati o nekakvom Božiću. No uskoro će stari Scrooge uvidjeti da je čovjek s puno novaca, a siromašan duhom. Najsiromašniji čovjek na svijetu. Znao sam da nedostaje. Tako mi je imena Ebenezer Scrooge. Cratchit, s mjesta dolazi. Da, gospodine. Nešto nije u redu, gospodine? Nešto nije u redu? Naravno da nešto nije u redu. Zašto si se tu ukipio? Vrijeme je novac. S mjesta uđi unutra. Da, gospodine. Čuješ ovo? Čujem zvuk kovanica koje zveckaju u kutiji. Slušaj me dobro. Unutra svakako nešto nedostaje. Siguran sam. Nešto nedostaje. Čekam. Gdje je taj ostatak novca? Gospodine Scrooge, ne mislite valjda da bih... Ako misliš da me možeš prevariti... Sretan Božić, ujače Ebenezer. I vama također, gospodine Cratchit. Ti i tvoje čestitke. Zar ne vidiš da radim? Zašto si došao? Pa, samo sam naišao da te pozove na božićnu večeru sutra navečer. Mislio sam da želiš upoznati moju ženu, pošto nam nisi bio na vjenčanju. A vjenčanja? Božićne večere? Ja ovdje vodim obred. Nemam vremena za takve gluposti. Pa, došao sam te samo pozvati. Ujače, otkad skrivaš novac na svojoj glavi? Kakve to gluposti opet blebećeš? Meni izgleda kao kovanica. Mislim da je to novčić koji nedostaje, gospodine. Ha? Što sam ti rekao? Ha!
taj nam nedostaje. O Bože, već je 17 sati. Zar ne žurite doma svoje obitelji? Gospodin Scrooge mi još nije dao slobodno. Ali badnjak je. Ujače, čovjek ima obitelj. Recite mi, kako je mali Tim? Je li mu noga bolje? Bojim se da nije, ali se nadamo. Cratchit, ne plaćam te da stojiš i brbljaš s mojim nečakom Davežom. Da, gospodine Scrooge, samo sam mislio... Ako nisi zadovoljan poslom, samo reci. Ne, gospodine, naravno da želim ostati, ali večeras je, znate... Badnje veće, znam. No dobro, idi i ostavi me da završim tvoj posao. Hvala vam, gospodine, hvala vam puno. A sutra? Na Božić? Nećeš valjda. Otvaramo radnju u 8 ujutro i ni sekunde kasnije. Da, gospodine, mislio sam da možda provedem jutro s obitelji, ako... Gluposti! Vidjet ćeš ih večeras. Ali ujače. Ma dobro. Vi vaš smiješni Božić i onako od tebe niš koristi. Hvala vam, gospodine Scrooge. Biću ovdje točno na vrijeme preko sutra. Još nešto, gospodine Scrooge. Što sad opet hoćeš? Želim vam sretan Božić. Pa, i ja bih sad trebao krenuti. Znam da ti neće biti lako, ujače, ali pokušaj lijepo provesti Božić. Sretan Božić, ma naravno. Vi i vaše glupe isprike za nerad. Trebao bih ga ne platiti ovaj mjesec. Sretan Božić, baš. Bedastoće. Punč nikada nije bio ovako sladak. Da, slažem se, ali sumnjam da je takav i djeci u sirotištima i njima je Božić. A ne brini, zahvaljujući svim našim prijateljima, poput ovoga ovdje, nedostaje nam samo 10 funti da im svakom priuštimo pravu božićnu gozbu. Možda bih mogao posegnuti u džep. Nažalost, imam samo 5 funti, a mislio sam kupiti... Nije bitno. Što može biti važnije od sirote djece? Ti si zaista velikodušan. A sada, kad bi samo mogli naći još jednoga ko bi im želio uljepšati Božić. Evo stiže nam najbogatiji trgovac u gradu. Gospodo, ne mislite valjda na mog ujaka? Pa Božić je, valjda i stari Ebenezer ima suosjećanja za sirotu dječicu. Sretno vam bilo, draga gospodo. Radije idem svojim poslom. Nitko tako teško ne pušta Božić u svoje srce kao moj ujak. O, gospodine Scrooge, imate li trenutak, dragi gospodine? Ako baš moram, ali budite brzi s tim. Naravno, gospodine. Za početak želimo vam najveseliji Božić dosad. Dosta! Pređite na stvar, gospodo, ili mi se maknite. Pa želimo vas zamoliti prilog za sirotište. Upravo smo zaključili da nam nedostaje 5 funti kako bi mogli... Sirotište! Stojim tu na hladnoći radi priče o sirotištu. Pa znate da djeca ne bi smjela gladovati. Pobogu, gospodine Scrooge. Ako su ta djeca gladna, neka zarade novac poput svih ostalih. Ali gospodine, oni su samo djeca. Neka rade dječje poslove, kao što sam i ja nekoć. Zato me prestanite gnjaviti. Siročad. Bedastoće. Od čega čovjek postane tako hladan i bešćutan? A ima toliko bogatstvo. Možda bih ipak mogao dodati koju cijepanicu. Da, stavi ju. Ne, vrijeme je za počinak. Uludo bi gorjela. Što je to?
Samo vjetar. Mislim da... Tko je to? Tko govori moje ime? Ne primam posjete večeras, kao ni ostalih večeri. A sad pokaži se, prije nego li pozovem policiju da te zatvori. Iznenađen sam, Ebenezeru. Zar više nisam dobrodošao gost svom starom suradniku? Marley? Jakov Marley? Jesi li to zbilja ti? Jesam, Ebenezeru. Ja sam. Ne, to nije moguće. Umro si prije 2 godine. 2 godine pokopan, da. Ali ni trenutka spokoja ne doživjeh. Ovo se ne događa. To nije moguće. Ne, makni se, upozoravam te. Napadni ako želiš, ali zar ne vidiš? Ja sam tek duh tvog suradnika. Duh? Duh. Ne znam kakav je ovo trik, ali kloni me se. Jesi li me čuo dalje od mene? Vidiš li, Ebenezeru? Ovo nije stvarnost. Tako je. Juha, nešto je sigurno bilo u juhi. Ne, nije juha ta koja ti je pomutila pamet. To je tvoja duša. Moja duša? Otkad je tebi stalo do moje duše? Ne sjećam se da si je ikad spomenuo dok si se godinama bogatio. U pravu si. Uvijek sam mislio na bogatstvo u džepu, a nikad na bogatstvo u duši. I zato sam proklet. A to čeka i tebe u tvom zagrobnom životu. Zaista te žalim, Marley. Bio si jako loš partner u poslu. A kakve to veze ima sa mnom? Itekako ima veze s tobom, Scrooge. Jer ovakva će biti i tvoja sudbina ako se uskoro ne promijeniš. Ja da završim kao ti? Zar ovako? Osuđen da lutaš svijetom u lancima kojima si okovao srce dok si živio. Proklet da nikada ne pronađeš sreću, niti spokoj u vječnosti! Mora postojati način da to izbjegnem. Da ne doživim tu jadnu sudbinu. Preklinjem te, Jakobe. Preklinjem. Reci mi. Još ima nade za tebe, Ebenezeru. Dobio si priliku da se iskupiš za svoje ponašanje. Tvoju zadnju priliku. Kako to misliš? Priliku za što? Noćas će te posjetiti još 3 puta. Slušaj one koji ti noćas dođu, jer o tome ovisi spas tvoje duše. Ali, čekaj! Kako to misliš? Još 3? Tko? Zagri svijet, Ebenezeru Scrooge. Prvi će doći kada ura otkuca 1 sat. Zapamti, zagri svijet. Oj, osim što je najškrtiji čovjek na svijetu, kuća mu je ukleta. 3 posjete u 1. Ne, rekao je 1 u 3 ili 1 u 1. Počinjem gubiti razum. Ništa više nema smisla.
Što? O, samo sat otkucava 1 sat. Ipak nema nikoga. Znao sam. Mora da sam sanjao. A i juha je bila pokvarena. Jakobov duh. Baš. Ebenezer Scrooge! Znam da se pretvaraš da spavaš, Ebenezeru. Ne, ja moram da sanjam. Možda sanjaš, a možda ipak ne. Ostavi me na miru. Čini mi se da sam ga uplašila. Ma to je bio jastuk. Svaki put ista fora. Hajde sad, prijatelju, znam da si unutra. Nemamo cijelu noć, znaš. Moramo na posao, osim ako bi radije na teži način. Ne, čekaj, ovdje sam. To je već bolje, momče. Hajde sad, vrijeme je dragocjeno. Ali, tko si ti? Ja, momče, ja sam božićni duh prošlosti. Dobro, evo plana, maleni moj. Idemo na maleni put u tvoju prošlost. Vratimo se ovamo i sletimo hopa cupa nas dva skupa. Što kažeš, momče? Ne. Ne brini, brzo ćeš ti naučiti. A sad, protresi mi nogu. Ajde, protresi ju. Drž se čvrsto, maleni, skoro smo stigli. Ovo je moje staro susjedstvo. Eno kuće gdje smo sestra i ja rođeni. Pa da, i upravo tu slijećemo. To sam ja. I moja sestra Fan. Da, teško je povjerovati da sam nekoć bio mlad i tako sretan. Da, s obzirom kako si staro gunđalo postao. Zato i jesmo ovdje. Da saznamo što se to točno dogodilo s tobom. Zato gledaj i pamti. A Fan, tako sam uzbuđen zbog badnje večeri. Ali mi tako nedostaje naša mama. I meni, Ebi. Ali mama je prisutna duhom i sigurna sam da nam želi radostan Božić. Pogledaj, tata nam stiže. Tata! Stigao si na vrijeme kako bi bio s nama na badnje večer. Ne mogu dugo ostati. Moram natrag na posao. Samo sam te želio pozdraviti. Ali kamo ćeš, tata? Ne ja, Ebenezeru. Ti. Šaljem te u internat. Tako je najbolje. Krećeš rano ujutro. Ali tata, sutra je Božić. Tako je. Biće mjesta u vlaku. Bio je u pravu. Bio sam jedini u vlaku. Tako da sam bez straha mogao plakati cijelim putem na Božić. Mislim da smo dovoljno vidjeli. Idemo dalje. Evo me opet. Pitam se koja je godina, budući da sam božićne praznike uvijek provodio sam u školi. Pogledaj, stiže moja sestra Fan. Sad se sjećam tog dana. O, Fan! Ne mogu vjerovati da si tu. Sretan Božić, Ebi. Došla sam ti reći veliku vijest. Uskoro se udajem. Udaješ? Da, on je predivan. Rekao je da kad se skrasimo, možeš doći živjeti s nama. Obećavaš? Obećajem ti, Ebi. A ja sam joj povjerovao. Kakva sam budala bio. A ja kažem, vrijeme je za polazak.
godina kasnije od tog dana. Eno me tamo, kao i uvijek. Ništa se nije promijenilo. Rekla bih da se puno toga promijenilo, da ne spominjem pelene. Ebi, vidi što sam ti donijela za Božić. O, djetešce! Tvoj maleni nečak, budalice. Ovo je moj sin, maleni Fredi. Tvoj sin? Nije li predivan? Pa je. Znači, konačno si došla povesti me k vama. Jako mi je žao, Ebi. Uistinu žalim. Ali dijete, nema dovoljno mjesta u našem stanu. Razumiješ me, zar ne? Sve savršeno razumijem. Nitko me neće. Ali nema veze. Ni ja ne trebam tebe niti ikoga. Ebi, čekaj, stani! Sretan Božić i tebi! Želim ići. Hvala lijepa, ali ne želim ovo opet proživjeti. Ali onda ćeš opet propustiti najbolji dio. Ovaj put ostani da vidiš što će se poslije dogoditi. Poslije? Oh, maleni moj, tako sam željela da te tvoj uvijek Ebi zavoli. Kao što sam ja njega uvijek, jako voljela. Da samo zna koliko mi nedostaje. Nisam ni znao. Nikad nisam znao. Nikad nisam znao. A što? Sat? 2 su sata. To znači... Tko je sad? Ja sam duh dara Božića. Razumiješ me, zar ne? Ljudi se često zbune, misle da ću im donijeti darove poput djeda. Zapravo, ja donosim darove, ali ne ukrašene sjajnim vrpcama. Kužiš me, stari? Ne baš. Nema veze, skužit ćeš uskoro. A sad skoknimo na posao, može? Nisam li već dovoljno vidio? I dalje izgledaš kao gunđalo, tako da je odgovor jednostavan. Ne! Ali ovisi o tebi, ako želiš ostati tu i venuti. Ne, čekaj, spreman sam. Molim te, pokaži što trebam vidjeti. To je duh! Samo se čvrsto drž za moju... Nogu? Ne, bistroki, moju halju! O Bože, ovo je uistinu predivno. Pijemo domaći punč na Badnje veče. Ja mislim da je mama najbolja kuharica na cijelom cijelcatom svijetu. Pa hvala ti, mali Time. Ovo zaslužuje pravu zdravicu. Za koga ćemo nazdraviti na ovakvo predivno Badnje veče? Za gospodina Scroogea. Što? Otkud si se njega sjetio, Time? Zaista, zašto? Zato što je tatin šef. On tjera tvog oca da radi dan i noć. Bio Božić ili ne? Ne, nemoj tako, draga. Bez gospodina Scroogea ne bismo imali gozbu na stolu i to na Badnje veče. Nakon tolikih godina predanog rada, teško uloženog truda i svih blagdana provedenih na poslu, ni jednom ti nije zahvalio ili dao novčić više. Možda samo misli da mu novac više treba nego nama, ali bez obzira želio bih nazdraviti njemu. Još uvijek ne razumijem zašto. Jer se bojim da možda nitko drugi neće. A svi zaslužuju malo veselja za Božić. Ti si predivno dijete, mali Time. I u pravu si. Za Ebenezera Scroogea. Neka i njega posjeti duh Božića. Za Ebenezera Scroogea! Hej, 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 Božić je, vreme pjesme, zabave. Ustaj brzo, pospanko jedan, kraj kreveta poklon je vrijedan. Ho, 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 djedica sa oblaka promatra. Uhvati ruku, zapleši sad, koristi priliku dok si mlad. Hej, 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 Božić je, vreme pjesme, zabave. Božić sada svakog zove, pjevaj s nama note ove. Valjaj se u snijegu bijelom, ljubi dragu pod imelom. Ho, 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 snijeg nam stiže, sjajni Božić sve je bliže. Ohoho,
Evo, baš divotica, stigli smo na vrijeme da zapjevamo. Znači, ovo je Fredova Dragana. O, malčice me podsjeća na njegovu majku, moju sestru Fan. Evo ga, vrući kakao. Može zdravica za mladence i njihov prvi zajednički Božić. Živjeli! Mnogo sretnih godina! Hvala vam najljepša. Sretni smo što smo na Badnjak s najdražim prijateljima. A sada nazdravimo obitelji, iako ne dijelimo ovaj trenutak s njima. Ja nazdravljam svom ujaku Ebenezeru. Što? Ali zašto, dragi? Nije ti iskazao ni trunku ljubaznosti, a kamoli ljubavi. Znam, ali moja ga je majka jako voljela. Očito je prešlo na mene. Pa njegov je gubitak što nije uz tako divnog nečaka. Za Ebenezera Scroogea, staro gunđalo. Za Ebenezera Scroogea! Kako si samo u pravu, draga. O da, u pravu si. O, a? Što? Gdje? O! 3 puta. To znači... Tvoja treća i posljednja prilika. Da, uistinu izgleda malo zastrašujuće. Ali ne boj se moje vanštine, već onoga što predstavljam nepoznato. Jer ja sam božićni duh budućnosti. Hoćeš reći ono što će se tek dogoditi? Budućnost još nije zapisana u zvijezdama. Samo je sjena onoga što će se zbiti, ako se netko ne odluči promijeniti. Dođi, Ebenezeru Scroogeu, i pogledaj što te čeka. Ovo je budućnost? Pa selo izgleda kao i uvijek u vrijeme Božića. I jesi li siguran? Možda bi trebao pažljivije pogledati. Prestanite već! Zašto ne prestanu s tom uznemirujućom bukom? Ja mrzim božićne pjesme. Daj, ne misliš valjda ozbiljno, mali Time? Ne, to nije moguće. Ne taj predivni dragi dječak. Ne mali Tim. Preklinjem te. Reci mi da ovo nije prava budućnost. Reci da to nije istina. Kao što ti već rekoh, sve što vidiš sada je moguća budućnost, ako nastaviš živjeti na isti način. Pa, želim ti sretan Božić, mali Time. Ostavi me ti, stara kozo! Nema tu nikakve sreće. Mali Tim je postao kao... Sretan Božić! Budalaštine! Kao ja? Molim te, duše, reci što da učinimo da se budućnost promijeni. Ne mi, Ebenezeru. Ovdje sve ovisi samo o tebi i odlukama koje doneseš u životu. Ovo je moj ured. Ali što se dogodilo? Zašto je skroz zatvoren? Vjerovatno si čuo što se dogodilo. Strašno. Ne mogu vjerovati. Takav kraj smo očekivali kad malo razmisliš. O čemu govore? Što se dogodilo? Možeš li zamisliti imati toliko zlata i držati ga na polici s koje se jednog dana sruši i zatrpate? Jadni Ebenezer pokopan pod hrpom vlastitog zlata. Oni govore o meni. Na kraju ga je njegova pohlepa uništila. Ali kako tužno. Nitko nije pustio ni suzu zbog njega. Koliko god bogat bio, pamtiti će ga samo kao jadnog starog Scroogea. Onda sam zaista...
otišao s ovog svijeta i zaboravljen. Ali kamo? Ne valjda pridružiti se... duh Jakoba Marlija. I ja... Ne, ovo ne može biti kraj. Ebenezer Scrooge, upoznao si božićne duhove prošlosti, sadašnjosti i budućnosti. Vidio si što je bilo, što je sad i što će možda biti. Preklinjem, reci mi što da učinim, pomozi mi da promijenim budućnost. Možeš li ispraviti svoje greške, Ebenezer Scrooge? Možeš li izliječiti svoju dušu? Ne znam, ali želim to, kunem se. Želim biti dobra osoba. Preklinjem te da mi kažeš što mi je činiti. Moraš otvoriti svoje srce drugima, Ebenezeru. Pokušat ću. Dajem ti riječ. Kunem se, ja ću... Što se dešava, dragi? Mislim da ima noćnu moru. Ovdje sam. Živ sam. Zbilja sam tu u svojoj kući. Moj predivni, najdraži, stari dom. Jepi! Uhaha! To je čudo. Što je danas? Koliko me nije bilo? Hej, dječače! Ti dolje? Ja? Nisam učinio ništa loše, kunem se. Ne krivim te ni za što, samo te pozdravljam. Reci mi, molim te, koji je danas dan? Koji dan? O, ti bokca, pa Božić je. Božić je, kažeš? Mislim da je ovo najljepša vijest koju sam čuo. O, da. Je li vama dobro, gospodine? Nikad bolje, moj dječače. Nikad bolje. Reci mi još nešto. Da li je mesnica još otvorena? Bila je malo prije. Dam ti novčić ako odeš i kažeš mesaru da me pričeka. Evo me odmah. Može. Hvataj. O, cijeli šiling. Upravo si, dragi dječače. Za tako divne vijesti zaslužuješ puno više. Sretan vam Božić, velikodušni gospodine. Velikodušni gospodine. Rekao mi je velikodušni gospodine. Zbog prilike za život bolji, plesati je baš po volji. Ples i smijeh mi ne da mira, skačem, letim uz leptira, jer dobio sam priliku mijenjati svoju sudbinu. Mislim da je stari Scrooge skrenuo s pameti. Ne, dragi. Mislim da smo svjedoci prave božićne čarolije. Sad znam da me čeka veselje, uz obitelj, drage prijatelje. Uz njih ću se otkupiti za okrutnosti i ludosti. To ja ću vam obećati i bez obzira na sve, uvijek čudo je moguće. Bio sam zao, bio loš, bio sam strahota pun koš. Vrijeme provodio sam svojim zlatnicima zatrpan, a vremena nikad dosta onome tko neće gosta. U kući hladnoća, ključ u vratima, u meni bijaše zloća. Ali, zbog prilike za život bolji, plesati je baš po volji. Ples i smijeh mi ne da mira, skačem, letim uz leptira, jer dobio sam priliku mijenjati svoju sudbinu za okrutnost i ludosti. Ja ću se iskupiti. Sretan vam Božić od srca. Nije li to... Ne, to nije moguće. Ebenezer Scrooge? O, da, gospodine Scrooge.
Obećavam vam da ćete imati najbolji za vašeg Boba Krećita. Aha. Sigurni ste da ne želite da sazna od koga je? Ne, molim vas. Puno je zabavnije da pokušaju pogoditi. Dobro vam jutro, gospodo. Aha, maknut ćemo vam se s puta da prođete. Da, nema razloga za stajanjem. Ne bojte se, gospodo. Samo da izvadim svoj novčanik. Aha. Zar je on rekao novčanik? Mora da nismo dobro čuli. Nisu dobro čuli. Ta vam je dobra. Evo ga, izvolite, draga gospodo, za sirotište. Ali to je čitavih 50 funti. Molili smo vas samo za 5. Gospodo, pa Božić je. Siročići zaslužuju pravu gozbu. I svakako me posjetite nakon blagdana, moramo još puno toga napraviti u tom sirotištu. Evo, hvatajte, za vas, gospodine, sretan Božić! Vidimo se, sretan Božić i vama, gospodine Krećit. Što je to, tata? Božićno pečenje. Najbolji komad u cijeloj mesnici. Od koga je, tata? Piše li nešto? Nema poruke. A meser mi nije želio reći. Rekao je da moramo pogoditi tko nam ovo šalje. Ja znam. Sigurno je gospodin Scrooge. Ne budi tako smiješan, mali Time. Gospodin Scrooge, baš. To je on. Ne znam zašto, ali siguran sam u to, kao što sam siguran da je mamin puding najbolji. Da, mislim da je božićni duh konačno posjetio i gospodina Scroogea. Hej, Božić je, vrijeme pjesme zabave. Svi su već ovdje. Pitam se tko je to? Tko je, draga? Nisam sigurna. Gospodin s cvijećem. Možda tražite nekog drugog pa ste zalutali? Ne, draga moja. Nekoć sam bio izgubljen, ali mislim da sam pronašao put kući. Ujače Ebenezer, jesi li to zbilja ti? Jesam, dragi dječače. Nadam se da još stignem prihvatiti tvoj ljubazni poziv da se pridružim tebi i tvojoj supruzi za Božić. Ovo je tvoj ujak, ali čini se tako... Drago mi je, gospodine. Naravno da ste dobrodošli u našem domu. Jako si ljubazna. Uđi. Prijatelji, upoznajte mog ujaka Ebenezera Scroogea. Ne, onaj Scrooge. Onaj Scrooge? Ta ti je dobra, jako dobra. Da, ja sam on. Odnosno, bio sam on. Ma nije važno. Nadam se da ćete vidjeti novog mene. Osobu koja traži vaš oprost zato što se ponašao kao praznoglava stara budala. Naravno da opraštamo. Sretni smo što Božić provodiš s nama, našim prijateljima i obitelji. Obitelj? Kako predivno zvuči. A osjećaj je još bolji. O da, kakav je ovo lijep i radostan Božić. O Bože, kasnit ću cijelu 1 minutu. Drugi dan Božića. Gospodin Scrooge će biti jako uzrujan. Cratchit, jesi li to ti? Da, gospodine Scrooge. Dolazi odmah ovamo. Kasniš 1 minutu.
Znam, gospodine, ali obećavam da ću vam to nadoknaditi. Ostaću cijelu noć ako treba. Neprihvatljivo! Dakle, postoji samo jedno rješenje. Razumijem, ja ću vam... Moram ti dati veliku, najveću povišicu! Što ste to rekli? Povišicu! Da, izvrsna zamisao. Onda, što kažeš na to? Hoćete reći da nisam otpušten? Otpušten? Ne budi smiješan. Kad bolje razmislim, mislim da ću te promaknuti. Da, i posebnu titulu koja pristaje. Ne brini, Bob, nisam odjednom izgubio razum, ne. Zapravo, ja sam ga tek počeo koristiti. Onda je to zbilja istina. Dobit ću povišicu. Ne znam što bih rekao. Reci da ćeš mi oprostiti što ti nikada nisam zahvalio na odanosti i prijateljstvu tijekom ovih dugih godina. Moj sin je ipak bio u pravu. Tvoj sin? Misliš na onog dragog dječaka, malog Tima? Da, oduvijek je znao da u vama leži dobar čovjek. Onda je mudriji od mene. Hvala vam, gospodine Scrooge. Bah, dosta. Zovi me Ebenezer. A sad pođi doma svojoj obitelji. Ali ima puno posla i... Daj prestani, zar ne znaš da su praznici? Na odmoru si. Ne želim te vidjeti do poslije Nove godine. Odmor? Plaćeni odmor. Nadam se da će ovo nadomjestiti sve božićnice koje ti nisam dao. Drž se, momče. Kreni sad. I reci malom Timu da se ne brine za nogu, jer ćemo mu pronaći najbolje doktore na svijetu. Ako ih ne nađemo u Londonu, obići ćemo svijet dok ih ne nađemo. Vi ste najvelikodušniji čovjek na svijetu. Ebenezer Scrooge. Tko bi rekao da će mi to netko jednom reći? Sve što radim su sitne ljubaznosti, a opet se osjećam tako dobro. Osjećam se kao div u svojoj duši. Jakob Marley, jesi li to ti? Da, Ebenezer. Tako mi je drago što te opet vidim, prijatelju. Nadao sam se prilici da ti zahvalim što si mi otvorio oči, da vidim što sam postao. Ja bih tebi trebao zahvaliti. Jer si me oslobodio. Brinući se za tvoju dušu, spasio sam svoju vlastitu. Pa, evo, došao sam reći s Bogom, stari prijatelju. Ostani sretan. I hoću, Jakobe, obećajem ti. Da. I tako je Scroogeu duh pružio priliku i on ju je iskoristio. Održao je svoju riječ i uistinu postao bolji čovjek. Zahvaljujući Jacobu Marleyu i božićnom duhu prošlosti, duhu sadašnjosti i duhu budućnosti, Scrooge je iskoristio svoje bogatstvo kako bi izgradio sirotište i sagradio još jedan odjel bolnice. A najnevjerojatnije je bilo to da što je više novaca poklanjao, više je novca zarađivao. Svi su se ugledni trgovci divili i odavali poštovanje novom Scroogeu. I Ebenezer je Boba uzeo za svog partnera, a i zaposlio je Bobovog starijeg sina Petera, kao i još mnoge druge. Scrooge je bio sretan kao nikada u životu. Osobito zato što je malom Timu postao blizak poput ujaka. Uvijek ga je gledao dok trči. A da, uz najbolje doktore na svijetu, Timova noga je izliječena.
Božić nikada nije bio tako radostan kao onaj s Ebenezerom Scroogeom. Glasovi: Damir Šaban, Danijel Ljuboja, Tvrtko Jurić, Danijel Radečić, Antonija Stanišić, Maja Perica, Kristijan Beluhan, Zrinka Antičević, Robert Ugrina i Edvin Liverić. Snimanje i tonska obrada Marko Čirić, režija dijaloga Ivan Koprivčević. Studio Anić Sinkro, Zagreb 2006.